A sada će vam Ivan ispričati nešto o smijehu i klaunima doktorima. Zato i ja stavljam crveni nos, jer Puni krug podržava udrugu koja donosi smijeh tamo gdje je najpotrebniji. Prošle nedjelje proslavili smo Međunarodni dan smijeha, a danas na Cvjetnom trgu u Zagrebu zajedno sa crvenim nosovima, klaunovim doktorima, slavimo njihov 5. rođendan. Ovo je završnica njihove rođendanske zabave. Juri se kaj iz daleka i ja, oj. Juri žuri gladan žeran i uzviše joj. Prepao se kad je neko poviknuo stoje. Oj, rekli smo... Jesam rekla lijepo stoji. Tko su klaunovi doktori? Koja je njihova uža specijalizacija? Klaunovi doktori su poklonili dobrotu svog srca djeci u bolnicama. Oni su svoju umjetnost zamijenili sa svjetlima pozornice, sa tmurnim bolničkim sobama. I zato je to jedno od najljepših zanimanja koje možete imati. I zato su klaunovi doktori danas ovdje i slavimo 5 godina tih naših posjeta bolnicama. Dakle, ovo je rođendanska proslava, a što će se dogoditi kada klaunovi doktori puknu svojih 5 svjećica? Pa mi smo ovu rođendansku proslavu postavili na taj način da želimo do kraja godine posjetiti 50.000 bolesnih i nemoćnih. Kad smo počeli prije 5 godina, bilo je ko su crveni nosovi, što oni uopće rade, a danas nas svi znaju i u stvari zahvaljujući podršci građana, ljudi koji daju svoje donacije, svoje povjerenje nama, mi smo razveselili tisuće i tisuće bolesnih i nemoćnih. Kad se ugasi ova proslava ovdje, koju smo htjeli pokloniti građanima, jer nas bez njih crvenih nosova ne bi bilo, otići ćemo u bolnice, u 7 bolnica u Hrvatskoj koje posjećujemo, znači u Zagrebu, Rijeci i Osijeku, otići ćemo u domove i promijenit ćemo taj malo okruženje bolničke sobe u jedan svijet cirkusa, nade i ljubavi. I to je zaista nešto prekrasno. Kako izgleda posjet bolesnicima? Uglavnom u paru, klaunovi posjećuju djecu od kreveta do kreveta, od sobe do sobe, sa pripremljenim malim etidama, odigraju klaunske nekakve priče, male scenarije, otprilike naš boravak u sobi traje nekakvih 5 do 7 minuta, nekad kraće, nekad duže, zavisi od naravno u kakvom su stanju mali bolesnici i onda tako nižemo od sobe do sobe, posjećujući sve koji su prisutni na odjelu. Što bi klaunovi doktori prepisali za dan smijeha? Za dan smijeha bi preporučio da živite i hodate uzdignute glave i preporučio bi da se otvorite prema svemu što dolazi izvana, jer je to baš divno, krasno i treba skupljati to biserje i ne hodati zatvorenih očiju, jer onda lupite u stup i imate ovako izgled glup, a uglavnom preporučio bi da idete, znači, hrabro, spretno i onak od uha do uha nasmiješeni kročite svijetom. Postoji izreka koja kaže da smijeh ne košta ništa i djeluje čudesno jer obogaćuje i one koji ga daruju i one koji ga primaju. Mi smo to na dan smijeha naučili od klaunova doktora i zato i mi stavljamo crveni nos. Juri se kaj iz daleka i ja, Yeah! Hey, I feel good!